Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. Kad je Isus došao u Nazaret, reče narodu u sinagogi: Zaista, kažem vam, nijedan prorok nije dobrodošao u svom zavičaju. Uistinu, kažem vam, mnogo bijaše udovica u Izraelu, u dane Ilijine, kad se na 3 godine i 6 mjeseci zatvorilo nebo, pa zavlada velika glad po svoj zemlji. I nik jednoj od njih nije bio poslan Ilija, dolik ženi udovici u Sarfati Sidonskoj. I mnogo bijaše gubavaca u Izraelu za proroka Elizeja, i nijedan se od njih ne očisti, doli Naaman Sirac. Čuvši to, svi se u sinagogi napune gnjevom, ustanu, izbace ga iz grada i odvedu na rub brijega na kojem je sagrađen njihov grad, da ga strmoglave, no on prođe između njih i ode. Hvaljen si Marija, draga braćo i sestre, pod Smokvom. Gospodin Isus nekada nas želi razbuditi, prodrmati, malo i isprovocirati da krenemo naprijed u svoj život, da učinimo neke korake, neke promjene koje su potrebne. Evo, draga braćo i sestre, jako je važno da budemo spremni čuti taj Božji glas, osjetiti taj poticaj Duha Svetoga u nama, koji nam ponekad ne da mira, nego nas upozorava na nešto što u našem životu treba mijenjati. Reakcija na to čovjekova može biti raznolika. Evo, danas čujemo u Evanđelju kako je Isus htio razbuditi, prodrmati, isprovocirati malo ljude u svom rodnom zavičaju, u Nazaretu, u sinagogi, gdje im je na neki način prigovorio da nisu dovoljno otvoreni za njega i da nijedan prorok nije dobrodošao u svome zavičaju. Isus je znao njihova srca, vidio je to, pročitao je to u njima i reakcija njihova mogla je biti: pa stvarno, imaš pravo, nismo dovoljno spremni čuti tvoju riječ, znamo te od malena, pa evo, potrudit ćemo se oko toga, oprosti Gospodine. Želimo čuti što nam ti imaš za reći, vidimo da je Bog na poseban način na djelu po tebi. Nažalost, reakcija njihova na Isusovu primjedbu, na Isusovu kritiku bila je vrlo, vrlo afektivna, puna srdžbe i grubosti. Nisu mu uopće dozvolili da ikakvu kritiku im uputi, pokazali su zapravo da nemaju poniznosti, da su puni oholosti zapravo. I evo kaže, kad im je on rekao te riječi, podupirući ih primjerima iz Staroga zavjeta gdje proroci nisu bili dobrodošli u svojem zavičaju kao ni on u svojem, evo kaže, oni su se napunili gnjevom i htjeli ga strmoglaviti, ubiti. Podsjeća me ovo i na jednu situaciju u Starom zavjetu kada je Kain bio pun gnjeva jer je Bog milostivo pogledao na žrtvu, na dar njegovog brata Abela, a na njegov dar, zato što je bio tek reda radi dan Bogu, ne sa srcem kao Abelov dar koji se potrudio, nego tako forme radi. Evo, napunio se gnjevom i Bog mu se javlja. Bog mu se javlja u njegovoj savjesti, kaže mu: zašto ti je lice namrgođeno? Grijeh ti je kao zvijer na vratima tvoje kuće, što na te vreba, još mu se možeš oduprijeti. U tom trenutku u Kainovoj savjesti Bog se javlja kao glas koji ga potiče da se smiri, da razmisli, da ne reagira iz gnjeva i da ne učini zlo. Međutim, Kain, nažalost, nije poslušao taj Božji glas, nego je slušao samo sebe, svoj gnjev, i brata je doživio kao nekog koga ugrožava i odlučio ga je ubiti. ali mogao je drugačije. Čovjek ima slobodnu volju. Imali su je i ovi Židovi u Nazaretu. Mogli su postupiti drugačije. Znam ponekad pitati ljude kako je Kain mogao drugačije postupiti. Što je mogao učiniti u toj situaciji? Što vi mislite? Evo jedno pitanje za razmišljanje. Ali meni je nekako logično reći, pa Kain je mogao otići u šetnju. Jel? Idem u šetnju, idem razbistriti misli, idem se malo ohladiti i vjerujem da bi tad došao do drugih ideja kako postupiti, možda bi mu palo na pamet, pa evo stvarno nisam se potrudio oko svog dara, moj brat se sa srcem potrudio, pa sljedeći put ću se ja bolje potruditi pa će Bogu biti drag i moj dar i sve će biti u redu. Bez veze sam ljut na svoga brata, na sebe bih se trebao ljutiti. I tako čovjek kada malo stane, razmisli, ohladi se, onda može jasnije vidjeti situaciju. Tako su mogli i Židovi u Nazaretu zastati, smiriti se, razmisliti malo o Isusovim riječima, ne reagirati iz afekta. Evo tako, draga braće i sestre, i mi često možemo u svojem životu, u raznim situacijama drugačije reagirati nego ona reakcija na prvu koja je često puta loša jer je gnjevna, jer je iz afekta. Evo dobio sam jedan dobar savjet, jedna prijateljica psihologinja kaže kad osjetiš u nekoj situaciji, kad su neugodne emocije u tebi i na skali od 1 do 10 razina negativnih emocija bi bila iznad 5, uzmi time out, nemoj reagirati, otiđi negdje sa strane, smiri se i onda tek reagiraj. Evo, potičem vas na razmišljanje kako vi reagirate u situacijama kada vam se dogodi afekt srdžbe, gnjeva. Jako je važno da kao kršćani i kao ljudi imamo jednu samokontrolu svojih reakcija i svojih emocija. Pa evo, u tim situacijama uzmimo time out, otiđimo u šetnju, pomolimo se Gospodinu, On će nam podariti svoga duha, razbistriti naše misli, negativne emocije će se slegnuti i moći ćemo drugačije reagirati prema ljudima koje nam možda ponekad i sam Gospodin šalje da nam kažu i koju primjedbu. Makar možda neće to učiniti na savršen način iz savršene ljubavi, ali možda je sadržaj nečije kritike doista istinit i stoji. Evo, radimo, draga braćo i sestre, na tome, radimo na sebi, da bilo kakav gnjev, kako kaže na jednom mjestu i Pavao, bude daleko od nas, a Gospodin neka nam u tome pomogne da naše srce bude ponizno, blago i strpljivo, poput njegovog srca. Evo, iza toga u ovoj korizmi molimo, oko toga se s njegovom milošću trudimo. Neka vam je blagoslovljeno. Još sam zaboravio čestitati Dan žena svim našim dragim smokvašicama. Evo, potaknuti vas sve da nas pratite, lajkate, komentirate i dijelite ovaj naš kanal. Neka se širi radosna vijest.